Na badnju noć, ko uvijek ću ti doć, Bitno da si se ti nama vratio. da ne budeš mi sam. Dugo ovoga se isplatilo vozit 600 km. Živila, premila! I reći ćeš, Pa ne moraš sve popušiti isti dan. Ti si najbolji stric ikad. Odavde pa do svemira i nazad. u tvome I napokon strici noći. dijete bit Molim vas, recite šta krivo radimo. dunjom mirisa. Idemo. Gdje ćemo? Sobu. Glasnije. Ko to gleda? Ja. Šta radiš ti to? Jem lijek. Lažiš. Seka nikako nije mogla doći. Ovoga puta nikako nije mogla doći. Na badnju noć, Ljudi govore da nam je svaki dan Božić. A vama je svaki dan Božić. ko uvijek ću ti doć,